Papa Benedikt XVI. Je 2012. godinu proglasio godinom vjere. Sjetit ćete se toga, imali smo razna događanja ili u partikularnim crkvama i u općoj crkvi. Budući da je papi poticaj za proglašenje te godine vjere bila jedna obljetnica Drugoga Vatikanskog sabora, onda se on u tom svome pismu, kao što često puta i ostali crkveni dokumenti to čine, poslužio jednim od često citiranih pojmova Drugog Vatikanskog sabora, a to je čitanje znakova vremena. I papa nam u tom pismu otvara oči za jednu novu situaciju u kojoj se kršćanstvo kod nas na zapadu našlo. A kako to vrijeme kršćanstva živimo? Prvo, ne možemo više danas podrazumijevati da smo svi kršćani. Ne možemo podrazumijevati da svi sve znaju o kršćanstvu. Ne možemo podrazumijevati da će ljudi prihvaćati kao gotovu i vječnu istinu govor nas svećenika ili vjeroučitelja našeg u školi. Ne možemo više podrazumijevati da je u društvu jedina norma ponašanja etika koja se rodila iz kršćanskog načina razmišljanja. Sami sigurno živite i radite s ljudima koji nisu kršćani. Ne možemo više podrazumijevati da će parlamenti donositi zakone u skladu s kršćanskim moralnim normama. Jednom riječju, danas vjera nije više sama po sebi razumljiva. I ne može ih se više uzeti zdravo za gotovo. A negdje to znamo, vjera se čak i niječe. Kršćanin vjeruje u život o kojemu je taj Isus govorio, ali to s rajem i paklom, to s uskim i malim bratima na koje treba ući, e to je već neka prijeteća poruka koja ne odgovara Božjoj ljubavi prema nama. Posebna tema za razmišljanje u kontekstu vjere jest jaki tradicionalizam i na našim prostorima, ali evo i ovdje vani. Tradicija u crkvi bitna, ona je znak kontinuiteta, ali ako se bit tradicije ograniči samo na puko održavanje prošloga, inzistiranja na tome bez traženja pravoga smisla da mi vidimo zašto to činimo, e onda smo u opasnosti pretvoriti naše obrede i naša slavlja u našoj vjeri u puku magiju.